Život sa suprugom alkoholičarem vremenom je postao neizdrživ, kaže Suzana Savić. Sa 3 kćerke napustila je supruga, dok sin trenutno živi sa ocem. Svakodnevno maltretiranje iz dana u dan, kaže, izmicalo je kontroli. Tu kod nas je proganjao, maltretirao mene i djecu. Djecu je slao po danu da mu idu po selu tražiti cigara. Loši uslovi života odrazili su se na djevojčice. Priča je dobila epilog prije nekoliko dana, kada su zbog trovanja hranom i nehigijenskih uslova smještene na odjel pedijatrije Prijedorske bolnice. Ono što je evidentno kod djevojčica, odnosno što nama pravi problem, jeste najmlađa djevojčica koja sasvim zasigurno ima jednu srčanu manu koja će tražiti operativno rješavanje. Suzana vjeruje da će sa svojom djecom pronaći mir i krov nad glavom, kojeg danas nemaju. Vjeruje u pomoć nadležnih institucija. Opština Oštro Luka je uključena i intenzivno traga za rješenje. Pokušavamo da obezbijedimo smještaj za majku i djecu, ali moramo naglasiti da imamo veoma ograničena sredstva. Agonija porodice Savić, ukoliko im niko ne pomogne, bit će nastavljena. Tešku situaciju dodatno pogoršava bolest najmlađe, 4-godišnje djevojčice. Srčana mana svakodnevno ugrožava ovaj mali život. Operacija u Beogradu je neophodna. Međutim, Suzana ni sama ne zna kako sve to finansijski izvesti. Vjeruje u humanost ljudi, jer bez njihove pomoći sudbina bolesne djevojčice, ali i cijele porodice, bit će neizvjesna.